četiri. Vira U školi. Po Gdje smo mi? Vur arvi. Er vi? Mi smo u školi. Vi ar er po Imamo nastavu. Vi har undervisning. Ovo su učenici. De ar er elevena. Ovo je učiteljica. De ar er laren. Ovo je razred. De ar er klassen. Što radimo? Hva vi? Učimo. Vi lärer. Učimo jezik. Vi lærer et språk. Učim engleski. Jeg lærer engelsk. Učiš španjolski. Du lærer On uči njemački. Han lærer tysk. Učimo francoski. Vi. Lararar francoščino. Učite italijanski. Dere. Larar italijanski. Oni. Uče ruski. D. Lararar russisk. Učite jezike je interesantno. Dere. Er interesantno. Želimo razumjeti ljude. Vi ønsker å forstå folk. Želimo razgovarati s ljudima. Vi ønsker å snakke med folk.